14. točka razno, vjesnica Josipa Ivanković je među vremenu donijela uvjerenje, tako je rekla, uvjerenje uvjerenje koje nedostajalo, pa koliko se ne želite verificirati mandat. Josip Ivanković je donio uvjerenje o potvrdu izboru za člana nacionalnog vijeća, te konstatiram da je verificiran mandat Josipa Ivanković kao članice Hrvatskog nacionalnog vijeća. Da li ima još tema pod razno? Vijesnica Josipa Ivanković. Želim samo da uvažim vas kao novog predsjednika, čestitam na funkciji svim izabranima. Da ću o grubom kršenju prava koje ste uradili prilikom konstitutivne sednice, odnosno gospodin predsjedavajući Martin Bačić, obavestiti sve nadležne institucije, prvenstveno Kancelariju za ljudska i manjinska prava, nadležno ministarstvo. Mislim, obzirom da sam sada imala vremena, obzirom da niste dozvolili da učestvujem u sednici, da detaljno protumačim ove dve stranice privremenog poslovnika o radu, da ste napravili veliki broj. Ja vas moram prekinuti, ovo nije točka, ovo nije točka dnevnog, ovo nije točka dnevnog reda, mogu vas prekinuti ukoliko se ne držite. Konstitutivna sednica je završena. Konstitutivna sednica je završena i prirodni poslovnik je važio za konstitutivnu sednicu. Sada važi poslovnik, sada važi poslovnik o radu. Jeste, ali što je vaša točka? Što je vaš predlog? Dobro, obavestili ste nas, hvala vam. Da li se još netko javlja za riječ? Vijećnik Petar Kuntić. Dakle, ja kao vijećnik nacionalnog vijeća čestitam svim novoizabranim dužnosnicima. Nadam se da će u naredne 4 godine zdušno raditi na boljitku nas Hrvata ovdje u Srbiji. Nadam se i u to sam uvjeren da će i ova druga lista koja je danas napustila sjednicu na sljedećoj sjednici biti s nama raditi skupa, obaveza ima previše, nas je premalo, tako da očekujem da se ove tenzije oko ove konstitutivne sjednice splasnu i da krenemo da rešavamo probleme za koje smo i izabrali. Hvala. Da. Izvolite, veleposlaniče, obratite se. Gospodine predsjedniče, dame i gospodo, evo ja sam dolazeći na ovu sjednicu zapravo očekivao da ćemo svi izabrani članovi Hrvatskog nacionalnog vijeća zapravo biti tu, da ćemo konstatirati da bez obzira što su postale dvije liste na izborima za Hrvatsko nacionalno vijeće, da ćemo sad krenuti svi kao jedan i da ćemo zapravo Hrvatsko nacionalno vijeće biti samo mi, a ne vi, mi i ne znam ko sve ostalo. Jer Hrvatsko nacionalno vijeće nije parlament, nego je predstavnik hrvatske manjine i ono mora djelovati kao jedno tijelo, jer mora zastupati, evo sad je rekao i gospodin Kuntić, mora raditi za boljitak Hrvata u Srbiji. Hrvati u Srbiji su, dakle, svi Hrvati koji su tu i čiji su predstavnici, čiji su elektori bili izabrani za izbore i koji su vas, naravno, izabrali. Svima čestitam na izboru. Ono što ja očekujem da Hrvatsko nacionalno vijeće detektira glavne probleme s kojima se suočavaju Hrvati u Srbiji, i da onda svi zajedno i Hrvatsko nacionalno vijeće i svi mi koji možemo pomoći pomognemo da se ti problemi u Srbiji i rješavaju. Ono što apeliram na vas da nekakve temeljne načela u radu budu tolerancija, kompromis i dogovor, jer ja doista mislim kao veleposlanik Republike Hrvatske ovdje u Srbiji i kao netko ko na kraju krajeva je tu i da pomogne zaštiti prava Hrvata u Srbiji, da jedino tako možemo ostvariti ono
ono što smatramo da su naši ciljevi i naši neki problemi. Žao mi je što su kolege koji su isto članovi Hrvatskog nacionalnog vijeća napustili ovu sjednicu. Nadam se da u buduće se to neće događati i doista vas pozivam da jedinstveno djelujete i da računate na potporu, dakle, svoje matice države Republike Hrvatske, koja će sam svakako podržati sve ono što je u korist svih Hrvata koji žive u Republici Srbiji. Čestitajući svima izabranima na funkcijama na koje su izabrani, ja vam doista želim puno uspjeha i nadam se da će ovo Hrvatsko nacionalno vijeće biti uspješno i nakon završetka mandata da će se govoriti o uspjesima ovog vijeća. Hvala. Hvala.